Nevek im na komentaru polažem račune šta sam propustio, a šta prekršio. Poj Tita će od odgovor raspoložiti mene, da se ja odgovor ne bi zbunio. Nema neko drugi nego Tito Vare, živi, on je pica. U mom medaru malo samo. Slavojiću moj na medaru mi sleti, nekoliko puta oko njegov leti, a onda se spustio na nisam kod glave, da šapim mi na ovu odgovor je pravi. Spasi me, prijatelj, neki teški greški, tvoj talki mi je pomogao da se opravdam. Da mi je da ne padnu neke riječi teške, a da što bolje odgovor dam. Znate da kaže mali, da se odgovara melekim, ali mi je dao kad te napustim. Mi ovdje u mezaru uporno šutimo, pazu gale od ozgovor. Posvjesno slušamo, stalno nam pjevajte da ne tugujemo. Nadamo se iz Dunjavka to zaslužili. Ja i oni su primjeni u Kupanju. Tu recimo. Repertoar Slaviću sam odabiram, ali moje bisednice ne zaboravljam. Moji dvorci papira posjetili su tebi da se ni ti studio odgovor studio ne bi. Sada te bulbule hoću zamoliti, nemojte nas samo sezonski pjevati. Ono mjesec, dva, malo je za nas, želimo stalno slušati vaš glas. Slavu pjevao, moju jugom i gotovo je. Ja hoću da vam pjevao svi 12 mjeseci. Ti nam tiču pjevaj, nas uveseljavaj, pjevajte nam u novembru, isto u maju. Uvijek za nas u mezaru imajte osjećaj, nek se naše pjesme stalno slušaju. Često Slaviću na moj mezar slazi, samo da te nekad žerka ne opazi. Uvijek neki mačur nešto vreba u travi, a to su za vas ptice, napasnici pravi. E, da mogu, ja bih te gore čekao, cijel mezaristan bi ja osmotrio. Čaku zvijerku bi iza istjerao, svojim drugarima zašto tužio. Vidimo se Slaviću nekada u raju. I tu ćemo pjevati, nek nas prepoznaju. Ja ću prijeći na dove, kao oda, ti pjeva produži, nek nas narod raja i potom prokuži. Molit ćemo da nam prostorije daju, nek se i u raju pjesme pjevaju. Nadamo se da nam neće zamijeniti, mnogi će nas makar kota ne slušati. I rajsku nam baštu s odlučenjem dati. A mi nikad nećemo prestati pjevati i time će nas se blagodati i popunjavati. Thank you.